I prohladan ponedjeljak uz kišu, u gori čak i snijeg. Ne samo gdje se mjestimice stvorio i tanki pokrivač, nego i u višim dijelovima sjeverne Hrvatske. Još obilnijih oborina bilo je u istočnim krajevima. Je u samo 20 sati posljednjih palo je više od kiše nego u prvoj, ajmo iz početka. Ha ha ha.